zašto danas je djevojke daraju svoje bombe? Gola slika. Moram pokazati. Anja, Anja, moram pokazati. Evo, privijela sam neku dečka koju ću čudavati. Kako pitanje. I to u sred, kao da svi vidi čovjek. Ja ne znam jednog momka da daje djevojci povoda i vara. Zato što sam i pored jednog velikog prevaranta. Koja ti je zadnja slika iz tvoje galerije? Drugarica moja Milica, je pozdrav... tvoja bivša devojka. Stvarno, evo malo sam ostao... Malo je bilo neprijatno. Mora, mora svoj kamera za biljeg. Oću, evo s babom je slika. Eto ga.